Bošnjačku visokoškolsku. Znači, s te strane smo širi odgovor na vaše pitanje o stavci. Ali nikad ne znam, to je nikad ne znam. Naravno, svi smo dobiti odgovornosti od izmjenog zakona, građanima Ustava. I ono sve što smo razgovarali, pod potpisanom sporazumu je stara. Dobio poziv od kolege Konakovića i mi smo prošlu subotu imali sastanak u HDZ-ovom Ustavu, gdje su bili kolega Konaković, kolega Radončić, kolega Čampara, Stavova. I ja sam rekao da neke stvari više nema smisla da ćete nas odgovarati. Recimo ova definicija u Ustavu, članku 5, gdje se mjesto prva Božnja i Srbi to definira drugim riječima, to sviše su tako da pomadamo, treba ponoviti to ponoviti. Što se tiče izbora članova predsjedništva, da to definiramo ne kroz dvije izborne jedinice, nego kroz dvije liste, to je taj naš ustupak. Jeste kad treba da sjednemo i da razgovaramo dalje, ali nemojte da javljati prekarano, uzmati dan za javljanje, tad sam iznio prekođe da ćemo u ponedjeljak imati predsjedništvo, nego sve ja i još i u KNS-a, i zamolio da sam kakve se to povezao. A što se tiče sjednica tih KNS-a, dajemo iznosa, oko moje posjete, Narodna